Povodom svjetske inicijative Srpanj bez plastike, gradska komunalna tvrtka Pula Herkulanea, grad Pula i udruga Zelena Istra organizirali su proteklog vikenda prvi festival ponovne uporabe, Reuse Festival, koji se 7. i 8. srpnja održao u Art Parku Rojc. Festival je podrazumijevao brojne radionice na kojima su se svi zainteresirani mogli upoznati kako ponovno iskoristiti rabljene stvari. Festival je zapravo bio dio nedavno pokrenute kampanje grada i Herkulanea pod nazivom Promjene okreni, naviku pokreni. Poanta priče je dakle probuditi veću svijest kod naših korisnika usluga, dakle svih građana o potrebi boljeg odvajanja otpada. Krenuli smo od naših najmlađih, dakle od djece, sa predstavama u DKC-u, odradili smo dakle bojanke i igre sa djecom predvrtičke dobi, predškolske dobi u Šijanskoj šumi, i ovo nam je dakle treći event u nizu koji se održava u Art Parku Rojc. Kao što možete vidjeti, dakle radi se o 4 radionice gdje je naglasak u stvari na ponovoj upotrebi starih stvari. Da li je to stari tekstil, da li je to stari komad namještaja. Dakle, sutra su radionice koje će upotrebljavati ponovo hranu, ostatke hrane, dakle riža od jučer za dan kasnije. I dakle, idemo u tom smjeru buđenja svijesti, ali i davanja mogućnosti ljudima da budu kreativni i da upotrijebe proizvode, da ih nužno ne bacaju nakon jedne upotrebe. Jedna od radionica zvala se Param Param, na kojoj su polaznici učili kako vlastitu staru odjeću ponovno iskoristiti. Znači, svi polaznici radionice su bili zamoljeni da donesu neki odjevni predmet koji žele prenamijeniti ili ukrasiti. Jedna polaznica je donijela običnu bijelu pamičnu majicu koju će ukrasiti sa perlicama. Koristimo konac i iglu, naravno, znači za šivanje. A druga polaznica će iskoristiti jednu od kravata i od nje će se napraviti traku za kosu. Evo, baš ovo što imamo oko vrata je zapravo bila kravata, a sada je postala ogrlica. Znači, upravo se o tome radi, da udahnjujemo novi život nekim starim predmetima. Šebi Šik, naziv je radionice prenamjene starog namještaja. Ovdje radimo jednu kraću verziju od originalne verzije koja stane unutar 3 sata, gdje je svako donio svoj komad namještaja pa ga restauriramo ovdje. Prefarbavamo u nove nijanse i to je to. A možete nam objasniti što upravo, evo, polaznici vaše radionice rade tu pored nas? Trenutno su, znači, prvo su prošli prvu fazu gdje su sve prešmirgali ove namještaje koje su donijeli, sad su ga prefarbali u prvu nijansu, sad čekamo da se osuši i onda će ga farbati u drugu nijansu, nakon toga opet ide šmirglanje da se ona prva boja izađe van i da se dobije taj šebi efekt. Više sa Reuse Festivala donosimo u zapadnoj strani u petak 14. srpnja u 20.30.